više od igre, nije samo igra. Najljepše stvari na svijetu. Za igrati, a ne za peneze i tako. Pa, dobar je. Volim ga igrati s prijateljima. Pa, od nekad kak se smatra je više muški, ali sve više je i ženski. Ide k tome. Jer one sigurno ne bi igrali za novac. Nego zbog dokazivanja, ne? Mislim, sportom se moraju baviti svi, a koji je to sport nema veze. A ako su cure za nogomet, neki igraju nogomet. Pa ja ne mislim da je to isključivo muški sport, ali mislim da je pretežito muški odlaze na to. U zadnje vrijeme sve više ovoga, to postaje i ženska zanimacija. Nogomet je za mene život. Ode, fino Izabela! Bravo. Kako pravo, easy! Izabela ide s nama u razred. I ona se ovako družila s ostalim curama iz razreda, ali kad je bio nogomet, uvijek je igrala s nama. Ona je jedna krasna, mlada i pametna djevojka koja zna što želi. I za nju imam samo riječi hvale. Ona je naš član, znači član nogometne škole Sloge Čakovec već duži niz godina. Trenutira za kategoriju do 10 godina starosti i do 12 godina starosti. Također ono što je jako bitno vezano znači uz Izabelu je to što ona sportske aktivnosti i sportske natjecanja shvaća izrazito ozbiljno. Znači, na primjer, mi treniramo 3 do 4 puta tjedno, uz to imamo tjedno 1 do 2, nekad i 3 natjecateljskih utakmica u kojima ona gotovo uvijek sudjeluje. Kad sam odabrala nogometnu školu, nogometni klub Sloga Čakovec, nisam pogriješila zato jer su me tu jako puno toga naučili. Kao što znate, ona je naš jedini ženski član nogometne škole Sloge Čakovec i vjerujte mi da su ju dječki izrazito dobro prihvatili. Prvo sam htjela igrati u Spartaku, u nogometnoj školi Spartak, ali tamo me nisu htjeli uzeti. Da sam kao odustala od nogometa, ali nakon par tjedna jedan prijatelj koji igra za Slogu me je kao pozvao u Slogu. 1, 2, 3, Sloga! Pa da, žao mi je što me nisu prihvatili u Spartak jer mislim, sad mi više nije žao, ali bilo mi je prije žao jer sam mislila da ako me neće prihvatiti u Spartak, da me neće prihvatiti u niti jedan drugi nogometni klub. Treba više pucati. Noa i Luka, kako se vam mora desiti kad ovoga dva puta ostanete bez igrača? Znači igrate centralne stopere, tako? Naravno da mi je drago što je Izabela član naše nogometne škole Sloga Čakovec. Kao što bi bilo i svakome drugome nogometnome treneru drago da ima jednu takvu sportsku nadu, odnosno ima jedan takav sportski talent u svojim redovima. Pa Izabela je zapravo počela igrati nogomet na tjelesnome. Kad smo mi igrali nogomet na tjelesnome, ona nam se jednostavno pridružila. A meni morate doći, uvijek je ona bolo. Mi smo se smijali jer je znala igrati nogomet i bolje od jednih dječki. I slabi poznavaoci nogometa mogu sasvim brzo zaključiti kakvom se nogometnom potencijalu i kakvoj se sportskoj nadi radi. Trener hrvatske reprezentacije me pozvao, ali sam premala još. U početku sam mislila da je to samo faza u biranju sporta kojim se želi baviti, ali onda nakon njezine upornosti uvidjela sam da ipak ima volju za nogomet i odvela sam je na trening i tak je počelo. Roditelji su me podržali i bili su sretni mojom odlukom. Vidim da je zadovoljna u tome
i da se voli baviti tim sportom, tako da sam joj podrška u tome od samog početka. Pa potrebno je dosta odricanja, što financijskog, što vremenskog. Znači, treninzi su 3 puta tjedno, a vikendom su utakmice i turniri. Nikša, dogovorite se, Nikša Borna! Pa daj reci moja da ti ostavi. Onda je primi odmah. Izabelina budućnost je zasigurno na jednom dobrom putu i ukoliko tako nastavi dalje sa trenizima i sa trudom i njezinom disciplinom, ja vjerujem da će ona igrati za jedan dobar ženski nogometni klub, a prije ili poslije nadamo se da će igrati za žensku hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Moj nogometni idol je Neymar. Navijam za Barcelonu. I željela bih kad odrastem igrati za Barcelonu. Izabela je dobra su igračica, dobro se poznamo i znamo odigrati neke akcije sa kojima možemo zbuniti protivničke ekipe. Dobro se slažemo. Pa mislio sam da ne zna igrati pošto je cura, ali onda sam skužio da zna igrati. Ono što sam prvo pomislio je to da pošto je ona djevojka da neće biti na tako velikoj nogometnoj razini, odnosno neće biti na takvoj velikoj sportskoj treniranosti kao što se nakon toga uvidjelo. I samim time moram vam priznati da sam se jako grdo prevario i iznenadio. Dodava točne lopte i nema tako velikih pogreški. Znači, to unijem bez nje ne brio. Gledu kuna ne igra, onda je djeve ona, Zaka je nema. Mislim, moraju oni bez nje igrati, ne to sasvim sigurno, ali kaj se tiče dok je Izabela prisutna na svim utakmicama, atmosfera je odmah puno bolja i veselija, jer znaju da imaju jedan dodatni osigurač koji će ih uvijek, da tako kažem, spasiti i rezultat će samim time uvijek biti samo bolji, a nikako loši. Kreni! Ajde, Izabele i njezine igre mogu sa velikom sigurnošću reći da je bila jedna od najboljih pojedinaca. Moram vam reći da je ona iz treninga u trening postajala sve bolja i bolja i samim time ugodno me iznenadila. Kad igram nogomet, jednostavno se opustim i uđem u svoj svijet. Kad treniram, zaboravim na sve školske probleme. Nogomet je za mene jedna jako lijepa igra i nogomet je za mene ljubav. On me nije podržao, zašto? Mogu ja reći. Sramota, šta je? On je ljubomoran što ti bolje igraš nego on. Aplauz. Ćao svima.